U Oroslavju je danas održana prva konferencija za poduzetnice u Krapinsko-zagorskoj županiji u organizaciji Women in Adria. Događaj okupio žene s različitih poslovnih područja s ciljem povezivanja i razmjene znanja. Nama u Women in Adria je osobito drago što smo evo po prvi puta u Krapinsko-zagorskoj županiji, ali pogotovo evo u šarmantnom Oroslavju koje je vrata Hrvatskog Zagorja. Upravo smo ovaj grad nekako i odabrali za prvi u Krapinsko-zagorskoj županiji jer mislimo da je svijetli primjer ne samo županije nego i cijele Hrvatske, jer očigledno je koliko Oroslavje napreduje kao jedan mali grad zadnjih godina i koliko toga se radi za njihove stanovnike, pa smo i mi htjeli evo istaknuti sve vrijedne poduzetnice u Oroslavju, kojih ima puno, kao što je rekao i sam gradonačelnik, i one sve zaslužuju evo malo da ih se ispomene i da ispričaju svoje priče, tako da nam je izuzetno drago danas što ćemo na ovome eventu imati zapravo najviše lokalnih poduzetnica koje će ispričati svoje poduzetničke priče od samih početaka preko svih izazova i lijepih stvari, pa evo do sadašnjeg uspjeha. Mogu reći da sam izuzetno ponosan i da me veseli kad se to kod nas događa u Oroslavju. Jedna preljepa zapravo uvertira u naše sva događanja koje budemo imali kroz prosinac u Adventu u Oroslavju, tako da presretan sam kad smo imali danas 50-ak poduzetnica iz našeg kraja i jednu ovakvu lijepu poduzetničku konferenciju. Oroslavje je odabrano kao domaćin jer u posljednjim godinama ostvarilo značajan razvoj čime je postalo primjer uspješne male sredine i poticajnog okruženja za poduzetništvo. Mi održavamo izrazito puno konferencija različitog tipa, ali konkretno ovdje se radi o konceptu Via Connect konferencija za poduzetnice koje održavamo već nekoliko godina. Bili smo u jako puno manjih gradova Hrvatske i na otocima i cilj ovog koncepta je da manji gradovi dobiju kvalitetan sadržaj, da poduzetnice ne moraju po nekakve edukacije ili inspirativne događaje putovati u velike gradove, nego da taj sadržaj imaju u svojim manjim sredinama koje su jako vrijedne i bitne za Hrvatsku. Na konferenciji je okupilo 50-ak lokalnih poduzetnica koje su kroz vlastite primjere govorile o izazovima, prvim koracima i iskustvima koje su ih vodila do uspjeha. One će realno govoriti o svojim putevima koji nimalo nisu laki, ne znam evo niti jednu do sada koja je imala neku priču gdje je sve išlo glatko, ali do sada zaključak na svim konferencijama, pa vjerujem da će biti i na ovoj, je upravo to da uz sve te izazove i teška razdoblja kada dođe čovjek gotovo da i odustane, da na kraju ipak dođe do uspjeha ako se netko dovoljno dugo trudi i radi, i zaključak svih je uvijek da se ipak isplati biti poduzetnica. Konferencija je dio koncepta Via Connect koji Women in Adria provodi u manjim gradovima diljem Hrvatske, kako bi edukacije i mentorski sadržaj bili dostupni poduzetnicama izvan velikih urbanih centara. Apsolutno je otvoreno za sve i izrazito smo zahvalni na podršci grada, jer bez podrške grada ovaj event ne bi mogao biti besplatan, a cilj je da bude otvoren upravo za sve koji su zainteresirani i što veći broj ljudi da može doći. Otvoren je za sve, primarno je za poduzetnice i one koje žele biti poduzetnice. Mislim da je izrazito bitno danas netko ko želi biti poduzetnik, odnosno poduzetnica, da zna u što se upušta. Organizatori ističu važnosti ovakvih susreta jer unatoč blizini u manjim zajednicama poduzetnice rijetko imaju priliku odvojiti vrijeme za razgovor, povezivanje i izmjenu savjeta. Pa ja bih rekao da je dosta jako, ali da ima još jako puno potencijala. Zapravo uz Veliko Trgovišće i Zabok mi imamo najviše potencijala u županiji jer jednostavno smo na takvom geografskom položaju i mislim da mi kao gradska uprava moramo se maksimalno truditi da budemo uz te poduzetnike. Evo, trudimo se koliko moramo. Vjerujem da se to može i poboljšati u budućnosti i bude. Tako da zapravo od kad sam gradonačelnik moram priznati da sa poduzetnicima jako dobro surađujemo. Na kraju dana i ovaj advent koji smo spomenuli, mi ne bi se održavali da nema poduzetnika, da nemamo tih partnerstva s njima, da nema tih sponzorstva, tako da moram stvarno se i zahvaliti svim poduzetnicima koji su prepoznali ono koje mi radimo, naš trud, i mislim da dobro se dobrim vraća i da trebamo biti jedni uz druge. Događaj je bio otvoren i za žene koje tek razmišljaju o pokretanju vlastitog posla, uz naglasak na realne poduzetničke priče koje potvrđuju da je put zahtjevan, ali i dugoročno isplativ.